Ovaj podcast nema početak, zaključak, uvod, idemo ravno u temu, zato što ja više, zato što sam ja takva osoba. I nema smisla više čekati savršenu muzikicu, savršeno ovo, savršeno ono, jer it took me five years to get here. Moram reći jer mi to visi nad glavom, manje će mi visi nad glavom ako kažem da sam jako nervozna. <laughs> jako mi je stalo do ovog, to, to vidite po tome što sam oprala kosu. <laughs> A ja se svakako javljam online, iako ja stalno trabunjam, trabunjam, Nekako sam posebno uzbuđena oko podcasta i želim da ovo bude nešto redovno. Podredovno ne mislim da ćete dobiti svaki tjedan epizodu od mene, because that's just not who I am. Ali ja ću se potruditi. <laughs> Dobrodošli u prvu epizodu Icon Unleashed. <laughs> um, osim što debutamo My New Hairstyle, <laughs> danas pričamo o jednoj temi o kojoj sam razmišljala neki dan, jer sam vidjela da se ponovno, mislim stalno je ta tema aktualna jer mi stalno razglabamo istim temama online. Um, a to je 50-50. Ko šta plaća u vezi i košta plaća u braku. Here I go canceling myself on the very first episode, ali mislim da mi feministi um, jako često zato što želimo paziti na svih i da, da smo uvijek ispravni i da, da, da se svi slažemo i da se svi ne da se slažemo da se svi nužno sta, slažu sa našim stajalištima, ali da smo svi da su svi uključeni, mi se brinemo jednostavno za svih stalno i onda smo pohrlile na taj 50-50 i objašnjavati zašto je 50-50 super i zašto... Ja, na primjer, vam nisam za to. <laughs> ja se uopće ne slažem s tim 50-50 kao žene. Da, da mi živimo u nekom savršenom 50-50 svijetu i da je društvo takvo, onda definitivno da, međutim mi ne živimo u takvom društvu i dogod se to ne... E, rebalansira, uvijek ćemo biti na nižoj poziciji. I uvijek ćemo kaskati, uvijek ćemo biti left behind i uvijek ćemo i svaka nam čast, jer iako smo niže um, i teže nam je sve te neke stvari, mi smo toliko grizemo da smo tu. Um, ali kao žene trošimo više u društvu, zarađujemo manje i onda nas je još netko uvjerio da bi trebali da bi trebale da smo jednake ako plaćamo Onima koji nas ne plaćaju jednako za posao, 50-50. Znači, meni tu to, meni to niđe veze. Zas, nikad nećemo biti kom, kompenzirane za neki rad koji radimo. Da samo započnem sa trudnoćom i, i porodom. Znači, nama to nikad neće kompenzirati. Ali nikada, nikada. I to ne znači da vaš partner vam je zaovijek dužan. Zapravo da, znači upravo to. Zauvijek je duša, ne treba se osjetiti taj osjećaj duga, ali treba biti ta, za mene, ovo je sve moje mišljenje, treba biti ta neka konstantna občaranost i Isuse Bože šta si ti sad napravila, ja ću napraviti sve ovo drugo što mogu, a ne... Ja sam napravila sve to, radim svaki dan po kući, oko kuće, brinem se za susjedu, samo da razmišljam kad je tetki, tetkine, tetke rođendan i ja moram organizirati poklon jer gle, on nema smisla za to. I onda bi još trebala platiti, znači razmišljati ako otpadne polica, da ju moramo zamijeniti, jer on će samo proći pored te police i jebe se njemu. Ja moram razmišljati o toj polici, otići po tu policu i onda još moram platiti tu policu. Ne znam, to je isto, evo da, da, da dovedem to na nižu razinu, e, kad idemo na spoj, naprimjer, isto to je ono hot topic uvijek, ko treba platiti taj spoj? Kogod želi platiti, neka ga plati. I možda bi dobro bilo ono kao ko je organizirao spoj, neka ga plati, ali mi nismo u takvom društvu, mi nismo jednaki u društvu, jednostavno nismo i zato imamo feminizam i zato nam je dalje potreban. Ali ja potrošim za taj spoj puno više da bi došla na taj spoj, a uh, da ne pričam da smo već prešli na uh, srozala nam se komunikacija i onda još i na društvenim mrežama i na tinderima ne znamo komunicirat uh, oni ne znaju komunicirat pa ja moram organizirati spoj smislit spoj znači već sam tu ono uložila truda ja ne ja to ne radim ali <laughs> govorim kako onako ajmo reći najčešćim slučajevima ili pričama koje ja slušam ili što se meni dešavalo do sada što sam ja radila do sada um, i onda još dođem na taj spoj onda ga još platim. Molim. A zaradila sam na istom džobu koji ti, taj dan puno manje. I onda sam došla na, na spoj i moram platiti taj spoj. I plaćala sam jako puno spojeva. I osjećala sam se, ja sam su i gurala ono, ja ću, ja ću, I got it, ja mogu, imam, ja ću platiti, ne moraš ti, onako. I onda gledam, Dik se ni ne trza za računom. Znači, ni ne trgne se. I šta se tu desi? Uh, bilo bi super kad bi se desilo kad smo mi uzeli taj teret na sebe i onda su oni, wow, super, još i ovo, sad imam taj, mada oni brižni, kad moram tako reći, u ovom društvu pate već da stalno moraju biti provider, inače nisu dovoljni muškarci. I uvijek će imati taj, uvijek, za sada imaju taj teret na sebi. I sad Uh, umjesto da kao neko im je olakšao taj teret, pa ću ja dati ne drugdje, pa ću ići na terapiju, pa ću biti emocionalno inteligentan, pa ću se brinuti za njenu mamu, pa ću se brinuti za pokući šta je ovo, pa ću, se, pa ću ja se uključiti oko ne znam čega. Um, ne, to se nije desilo, nego je kontraefekt. O, super, još ne moram ni platit. Pa jesi feminist, še nisi? <laughs> pa to je to da ti platiš jednako kao i ja. Ne, nije to to. Možda u vašem feminizmu, mom nije. Moj feminizam to nije. Kad bude jednom jednako društvo i kad društvo bude 50-50, onda mogu i ja biti 50-50. Ali za sada to nije tako. Apsolutno stojim iza toga da svatko radi kako njemu odgovara u vezi, ako tebi i tvom partneru, partnerici odgovara tako, tako radite. To je za vas istina i to je za vas ispravno i to je ispravno na kraju krajeva jer kod vas funkcionira. Ja sad pričam za sebe. This doesn't work for me. I također stoji mi za toga da svaka žena mora imat, mora imat svoj izvor financija. Mora imat svoj izvor financija. Od tih situacija smo bježale gdje smo ovisne o nekome, da ostanemo nasukane, prepuštene, pite Bogu kome, zato što je muž brinuo o svim financijama i nemam svoje novce i ne mogu ovisiti šta ću kad me ostavi i zato ne mogu ni izaći iz tog braka, iz loše situacije. Znači ne, ne pričamo o tome pričam o troškovima pričam da ti imaš svoj izvor financija ali zamisli trošiš ih na sebe na svoje hobije um, i znam da vam to sad zvuči aha on svoje novce daje u kuću ja sad ej da li i oni tako razmišljaju ne razmišljaju to je prvo drugo da on daje svoje novce u kuću ali on je dobio više novaca za puno manje truda puno manje radi u toj kući i naravno, ako neko stvarno funkcionira 50-50 doma i drugačije je posloženo, ne, ja pričam zove većinu straight parova i mainstream, glavno šta smo naučene, veze u patrijahatu, znači moraš biti uh, požrtvovna, riba po kući, prat robu na rijeci i onda bi još sad trebala po novom jer, jer jel, tako su nas uvjerili i mi smo sad feministi, još moram platiti pola-pola. Neće ići. Vi možete, ja neću. <laughs> Točno znam da se dio ljudi neće složiti sa mnom a, i ja sam okej okay s tim. Mi kao feministkinje uvijek ono, nahrlimo i želimo da svi znaju da se niko ne mora brinuti za nas, da mi smo jednake, da mi možemo isto, da mi i možemo, da mi moramo, da niko ne mora plaćati za nas, da mi možemo we can handle our own weight, ali... Nažalost, društvo nas za to ne nagrađuje. Ne da nas ne nagrađuje, nego ne, i dalje nas ne tretira jednako i dalje nismo u takvom društvu i dalje to nije situacija i taj stav je u redu i ispravan i doveo nas je do ovoga look how far and how much we did ali onda u jednom drugu treba onako take a step back i vidjeti kad ljudi nas samo počnu iskorištavati. da li želiš biti u vezi s nekim tko želi biti 50-50, izbrajat s tobom i uh, zbrajati, oduzima tebi, iako se tvoje, stv, tvoj rad nikad neće moći, on neće moći percipirati, osjetiti, napraviti, znači nikad neće moći napraviti te stvari koje ćeš ti napraviti, nikad neće ni raditi, nikad neće uračunat tvoj trud i tvoj rad kao da je uopće vrijedno računanje i zbrajanja. A, da li želiš uopće nekoga ko ne želi tebi dat Što nije poanta da ti si onako Boljitak u nečem životu da te neko želi uh, ono samo ono shower you with gifts and love and ne zbrajati nikom ništa. Ja, za, za ne želiš takvog partnera? Za želiš partnera u kojem se ti stalno moraš dokazivati da si istako i onda ovo, da ono. I ako imaš partnera koji uh, jako to zbraja i brine o tome i 50-50 ste. Da li onda taj tvoj partner ide na prosvjede. Um, Bavi se, is doing his due diligence da ti možeš biti 50-50 u vašem kućanstvu. Ili samo, re, he's only reaping the benefits s, tim, s tom financijskom olakšicom. Da li me razumijete? Da li taj čovjek se bori za prevednije društvo? Da li, is he stepping up? Ili samo, super, zbraja si, meni više, mislim, ne, meni više, sumnjam da neko baš tako razmišlja, ali... Uopće ne promišljaju dublje ili dalje od toga. Ok, ja moram dati 500, pa ću dati 500, ti ćeš dati 500 i to je to. I we are equal, ali we are not equal. Jer ti možeš ići na posao i progresirati do menadžerske pozicije u tri godine. Ja ako dobijem posao, prvo teže ću ga dobiti. Drugo, ako ga dobijem, dan danas. Dan danas, nažalost, neki dan sam to čula iz uh, direktno iz usta ljudi da ne zapošljavaju žene zbog i itd. Ako dobijem posao, um, meni će trebati tisuću godina da dođem do te pozicije. Pod A radi rodne diskriminacije na poslu, pod B radi toga što ću ići na i što ću biti trudna i što ću, ne svi, neki ne žele taj život, neke ne žele taj život, ali dakle, treba mi da dođem do iste pozicije koji ti deset puta dulje. I opet, ako dođem do te pozicije bit će mi ju nemoguće zadržavati i rastrgat ću se i ja ću to uspjeti zato što smo mi legende ali should I really be working that hard? Da li ja stvarno moram doći do te pozicije i trgat se i umhirat i skupljat djete i javo i ano i brinut se i tu i ići na roditeljski zato što je muževi samo babysitaju ja moram ići na roditeljski i ovdje i ovdje ponavljam ne svi ne moram to valjda da stalno govoriti, jel? Ali kako, kako, je to fair? Kako je to 50-50? Da smo mi u nekom savršenom društvu gdje je sve 50-50, ok. Ali nismo. Zar ne bi željela da... Zašto bi uopće željela biti s nekom osobom koja ne želi brinuti o tebi? Ne, podbrinut ne mislim da ti ležiš doma, čačkaš nokte, mada i to that sounds very nice to me i neko sve mora u svom životu raditi. Ne, nego neko da jednostavno želi zato što zna da zaslužuješ i znaš šta ima i cijeni tvoj rad koji je neplaćeni rad. I zato te želi, jednostavno ima tu potrebu u sebi, želite. Ja znam da je to tako rijetko, ali mislim da postoje takvi muškarci. Ne trebamo se setlat. I ne trebamo, ne možemo ni strenirati ove koji su u većini um, na drugačije ako jednostavno pristajemo na status quo. I ako još dajemo više. Iako još dajemo financijski, iako još dajemo fizički